Poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, tema mojeg izlaganja jest stanje u Uljanik grupi. Situacija u Uljaniku i 3. maju je iz dana u dan sve teža i radnici se s pravom pitaju hoće li za 10-ak dana dobiti plaću kako je to predviđeno kolektivnim ugovorom. Kanadski naručitelj otkazao je narudžbu za jedan brod i dao naznake da bi u roku 2 tjedna moglo doći do otkazivanja preostalih naručenih brodova. Jučer je račun Uljanika ponovno blokiran. Sindikati u borbi za svoja prava najavljuju novi štrajk. Iz svega nabrojanoga proizlazi da su okolnosti u kojima Uljanik sada posluje zaista dramatične i da Vlada hitno mora poduzeti mjere koje će spriječiti daljnje urušavanje poslovanja. Međutim, svjedoci smo da Vlada u svom prepoznatljivom stilu odugovlači sa mogućim rješenjima i gubi dragocjeno vrijeme. Nezainteresiranost i ignorancija koju Vlada pokazuje oko ovog problema dovesti će u opasnost radna mjesta više od 4000 radnika. Kada tome pridodamo članove njihovih obitelji, zatim kooperante i njihove radnike, očito je da se radi o sudbinama tisuća ljudi čija je budućnost potpuno neizvjesna. Podsjećam da je država najveći pojedinačni suvlasnik u Uljaniku i samo po toj osnovi Vlada ima obavezu i odgovornost djelovati u interesu brodogradilišta i njegovih radnika te odlučno donositi potrebne odluke. Ali država ne samo da se ne ponaša kao odgovorni gospodar svojih dionica, svojeg vlasništva, nego niti u dijelu u kojemu može zakonski nešto učiniti ne čini ništa. Tu mislim na moguću primjenu Zakona o postupku izvanredne uprave, takozvani lex Agrokor. Komunikacija mailovima nedavno objavljenih između članova takozvane Borg skupine na čelu sa Plenkovićem i Martinom Dalić otkriva kako je Vlada itekako pazila da u zakon koji je pisan za potrebe Vladina preuzimanja Agrokora slučajno ne uđu brodogradilišta Uljanik i 3. maj. To potvrđuje da Vlada od samog početka nije namjeravala primijeniti taj zakon u slučaju Uljanika. Postavlja se pitanje zašto se tako postupilo i koje su skrivene namjere za brodogradnju u Hrvatskoj. Postavlja se također pitanje zašto Vlada nije i ne želi imenovati svoje članove nadzornog odbora, zašto je Vlada kasnila sa izdavanjem potrebnih jamstava i zašto je kasnila s isplatom plaća čime je nepotrebno prouzročen štrajk i time izgubljeno povjerenje naručitelja. Takvo postupanje Vlade prema svojoj imovini, prema svojim građanima je neodgovorno, skandalozno i potpuno neprihvatljivo. Izgleda da se zakoni u ovoj zemlji pišu samo za neke za koje se procijeni da ne smiju propasti dok se druge prepušta neizvjesnosti i eventualnom stečaju, a svi znamo što stečaj znači. Znači gubitak još jedne industrijske djelatnosti, gubitak radnih mjesta, daljnje iseljavanje. Zato mi iz kluba IDS-a i PGS-a tražimo od Vlade da u saborsku proceduru hitno uputi izmjene Zakona o postupku izvanredne uprave kako bi se taj zakon mogao primijeniti i na Uljanik i 3. maj čime bi se ta brodogradilišta spasila od stečaja. Svi se sjećamo da je Vlada prilikom donošenja tog zakona tvrdila da se on ne donosi za jednog čovjeka i jedno poduzeće, nego da se radi o zakonu koji se može po potrebi primijeniti i u drugim slučajevima od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku. Pozivam zato Vladu da to sada i dokaže. Hvala.